2019. godina bit će godina velike obljetnice za klub sa Sušaka. Zagrijavanje je krenulo već u ovoj godini, u kojoj se klub u svojoj prvoj trećeligaškoj sezoni nametnuo kao jedini ozbiljni kandidat za iskorak više. Vrhunac je bilo ono zadnje kolo gdje smo na stadionu imali 1300 gledatelja, a ovo je danas, kako ste i rekli, jedan oproštaj od ove uspješne i dobre sezone. Upravo smo imali izvršni odbor u kojem su prikazana sva financijska izvješća za ovu godinu i plan za sljedeću godinu. Naši planovi i ciljevi su jasni, što brže doći u drugu ligu. Druga liga kao rođendanski poklon svima onima kojima je crveno-bijela boja u srcu, ali i ljubiteljima nogometa. Buđenje Orijenta nije prošlo nezapaženo ni na drugoj strani grada. Mislim da ne da je vrijedna hvale i pohvale i više od toga, ovo je odlično i daj Bože da imamo više klubova u gradu koji će ići ovim putem. Tako da još jedan put čestitam svima, pogotovo Matijašu koji uživa u tome i Saša je napravio fantastičan posao. Orijent će nastavak prvenstva dočekati na diobi drugoga mjesta. U 17 odigranih kola ubilježio je 11 pobjeda i po 3 poraza i neodlučena rezultata. Bila je zaista izrazito uspješna. Nismo očekivali da ćemo ići toliko daleko, premda je to naša prva zapravo sezona u trećoj ligi od kad smo ušli. Prilično je bila lagana, moram reći, malo neiznenađenje mnogih, zato što smo imali dobru podršku uprave, jako dobar kadar, dobru podršku navijača i kad se sve to zbroji, dovede do rezultata koji smo postigli. A on je samo jamac da mi možemo još bolje. Bez obzira što nisam bio od početka, siguran sam da su svi u klubu zadovoljni kako smo rezultatski završili, dijelimo drugo mjesto. Nakon što smo prošle godine maltene bili u četvrtoj ligi, došli smo tek na pola puta, ali kažem, evo, zanimljiva prilika, možda čak i za iskorak dalje. Mislim da se ovaj kadar do sada dokazao, tako da za sada mislim da nema potrebe u njega sumnjati, iako naravno uvijek jedan, dva igrača i neka rotacija je uvijek dobrodošla. Pred stoljetnim klubom očito su velike i temeljite promjene, na koje bi sigurno bili ponosni i osnivači. Brava Roko Čadišić, mesar Pere Specijarić i njegov pomoćnik Franjo Matković, koji su nedugo nakon Prvog svjetskog rata odlučili na Sušaku osnovati nogometni klub.